Upravo sam završio postavljanje knauf tabli na jednu stranu zida i sada su prostorije puno jasnije. Znači ono je jedna soba, ovo je druga soba i ovdje imam treću sobu. Tamo, kao što sam rekao, dnevni boravak, a ovdje kuhinja i trpezarija. I ovdje imam sada formirano kupatilo. Ali da se vratimo na sam početak. Pozdrav i dobrodošli u još jedan video. Danas radim montažu knauf ploča i ovdje imam zelene za kupatilo, dok ove bijele koristim za ostatak stana. I već ste mogli primijetiti da sam samo postavljao na jednu stranu knauf ploče, dok je druga strana ostala slobodna, iz razloga što, recimo, ovaj zid kada postavim ove knauf table, poslije toga ću da provučem kablove i tek onda ću da postavljam izolaciju, dok recimo ovaj zid između dva stana, tu neću sada stavljati nikakve ploče, jer tu imam i vodu i odvod i struju da provučem, pa tek onda ću da zatvaram, dok recimo ovaj vanjski zid skroz u krug, njega ću zatvarati skroz i na njega ide 10 cm izolacija i ovdje negdje ću da završim. Što se tiče kupatila, ovdje ću raditi sve unutrašnje zidove, ću oblagati sa knauf pločama. Već sam spomenuo, znači za kupatilo idu zelene ploče, a kada to završim, onda treba da uradim vodu i to ću s ove strane sve da provučem vodu i recimo odvod za veš mašinu i umivalnik. Krenut ću od ovog ovdje vanjskog zida i to ću pokušati da radim u komadu, da ne bi sjekao sad za svaku prostoriju ploče, nego ću krenuti odavde sa čitavom i završiti tamo na drugoj strani. Iće dvije lage knauf ploča, znači sada ću postavljati izolaciju 10 cm i prvi red knauf ploča. Što se tiče sada izolacije na tom vanjskom zidu, to je sve završeno. Tamo imam taj jedan zavlačak iza ove izolacije, skroz u krug. To je sve završeno, postavljeno i sada se vraćam na početak. Ovdje ću krenuti sa postavljanjem knauf tabli i opet ću krenuti odavde i završiti dole. Već sam spomenuo da ću ići sve čitave ploče sa desna na lijevo, znači ide čitava jedna, druga, treća, četvrta, tamo sječem i onda ovdje opet nastavljam čitavom ovom dužinom, jer mi je ovaj zid dugačak nekih, slagat ću vas, možda nekih 15-20 metara. Da ne bi sad sjekao svaku prostoriju posebno, recimo odavde da krenem tu, morao bi sjeći ovdje tablu, onda bi ovu prostoriju ponovo krenuo sa čitavom, postavio dvije, treću sjeku i onda isto tamo imao bi previše otpada. Ja ću da krenem sa ovdje sa čitavom i
ovdje siječem samo ovu zadnju tablu, ponovo tu krećem sa čitavom i dole siječem onu zadnju, isto tako na onom tamo zidu, a kasnije ću raditi ove pregradne zidove. Sad što se tiče postavljanja ovih profila, da vam malo pojasnim kako se to treba postaviti. Znači onaj prvi profil tamo, on ide na 0 i svaki sljedeći na 62,5. Ja sam to već ovdje obilježio. 62,5 prvi i drugi 62,5. Ova ploča je 125 i ovo je sredina ploče, ona je označena. Tako da sad kad nabacim ploču, zavrćem tamo desno početak, imam označenu sredinu ovdje, to je ovih 62,5 i ploča će završiti ovdje na pola, tako da krećem sa sljedećom pločom i ona se zavrće na ovu ovdje polovinu, sredina ponovo na 62,5 i onda tamo ponovo na onaj tamo profil završava na pola i samo slažem čitave table. Naravno odmjerim ovu visinu, ovo mi je nešto oko 900 i završit ću tamo na onoj strani. Sad ću vam to pokazati, taj početak. Također kod postavljanja knauf ploča potrebno je samu ploču odvojiti od poda nekih 5 do 10 mm i ja ću zato koristiti ovu keramičku pločicu debljine nekih 8 mm, čisto da se odvoji dole od glazuri. Završio sam i postavljanje prvog reda knaufa, znači skroz u krug taj prvi red je postavljen i mogli ste primijetiti da nisam zavrtao sve vike kada sam snimao. Kada sam završio sve, onda sam prošao i dopunio sve table, zavrnuo dodatno vike i otprilike ovako jedna tabla treba da izgleda kada je sve lijepo zavrnuto. Ja ću sada krenuti sa postavljanjem drugog reda knauf tabli u krug. Međutim, prije nego što krenem sa postavljanjem drugog reda knaufa, trebao bih sve ove fabričke sastave skroz u krug da popunim fugen filerom, a sada ću vam pokazati i zbog čega. Kod knauf tabli ove vanjske ivice su blago oborene i
kada bi sada tu zavrtao ploču bez da popunim ovo fugen filerom, došlo bi do pucanja same ploče. Sada ću vam to i pokazati. Ne znam koliko možete da vidite, ali ovaj dio ploče je pukao sad. Tako da obavezno prvo popunite ovaj sastav fugen filerom, a tek onda stavljajte drugi red ploča. Tako da ću ja sada prvo popuniti sve ove sastave. Fugen filer se inače brzo suši i tek onda ću prijeći na postavljanje drugog reda knauf tabli. To neću snimati kompletno, već ću samo snimiti ovdje 2 table na ovom sastavu. A onda ću prijeći na postavljanje knauf tabli na ove pregradne zidove. Ja sam završio kompletnu popunu svih ovih sastava u krug i čak sam ovaj dio već postavio drugi red knaufa skroz u krug. Ostalo mi je samo još na ovom zidiću par tabli da postavim, ali prije toga bih da vam pokažem kako sad izgleda kada se onaj mali komad zavrne na taj sastav kada je on popunjen. Sada ću na isto mjesto zavrnuti isto ovako jedan manji komad i kao što možete vidjeti on sad fino leži na ovoj tabli, nema tog prostora iza table, tako da neće doći ni do pucanja. Znači nema pucanja, tabla se fino nasloni na ovaj dio i znači obavezno ove fabričke sastave kada je ivica oborena popunite fugen filerom. A sada ću nastaviti ovaj ostatak zida da završim. Završen je kompletan ovaj vanjski zid, skroz u krug, znači ovdje su išle 2 table knaufa, iza imam 10 cm vunu i imam također blok 20 cm također i sa vanjske strane sama zgrada ima izolaciju, tako da je to sasvim dovoljno što se tiče ovog vanjskog zida. Još je samo ostalo da, ali to ću nešto kasnije, da pojačam ove table vicima jer nisam sve zavrtao zbog snimanja. Znači ovo sve mora biti popunjeno dole i ovdje to sve treba da dopunim vicima. A sada ću krenuti sa popunom ovih pregradnih zidova, znači između 2 sobe, one tamo sobe dnevnog boravka i ovdje trpezarije. Znači radit ću ovako ovaj zid recimo tu, radit ću ovaj zid kompletnom dužinom, odavdje skroz do dole, a onda ću pred kraj prijeći na kupatilo.
Što se tiče postavljanja prvog reda ploča, to je sada sve završeno i sada se malo jasnije prostorije vide. Ovo je recimo dnevni boravak, to je što sam sad zadnje radio, zatim jedna soba, druga soba, treća soba i tamo trpezarija. Ovaj dio nisam zatvarao, to sam rekao da ću kasnije da radim struju. Ovaj dio imam da uradim vodu, tako da ni to neću zatvarati. Sada bih trebao sve te sastave da pređem fugen filerom kao što sam radio na onom vanjskom zidu i tek onda da slažem taj drugi red ploča. Međutim, to ću ostaviti nešto za kraj. Ovo je taj otpad što je ostao od sječenja tabli. A ja ću sad krenuti da postavljam zelene one table tamo koje su namijenjene za kupatilo, tako da ću sad uraditi jedan red ploča u kupatilu i onda ću sve da pređe fugen filerom i tek onda ću postavljati drugi red ploča.
Postavljen je i posljednji komad ovdje u kupatilu, tako da sam sad završio kompletan stan sa postavljanjem prvog reda knauf ploča i sada bih trebao da krenem dalje, da postavljam drugi red. Naravno, prije toga moram da popunim sve sastave fugenfillerom kao što sam radio na vanjskom zidu. I ja ću sad to da uradim na brzinu i onda ću samo da napravim par kadrova kod slaganja tog drugog reda knaufa na šta treba obratiti pažnju. Recimo, ja sam ovdje kod prvog reda koristio te neke male komade kao što je ovdje, recimo i ovdje, iz razloga što preko ovog sad dolazi još jedan red ploča i kada budem radio taj drugi red onda ću povesti računa da izvlačim iz čitavih tabli. Ja ću sada na brzinu da uradim popunu svih ovih sastava fugenfillerom, a za sam kraj pričat ćemo o cijeni, to jest koliko bi koštao ovaj posao da sam plaćao majstore i koliko sam do sada utrošio para konkretno za ovaj dio posla što je urađen. Ja sam sada završio popunu svih ovih sastava, znači sve to je urađeno. Sada ću ostaviti da se malo osuši i kada fugenfiller povuče onda ću krenuti sa slaganjem drugog reda knauf tabli. Osim ovih fabričkih ovdje sastava gdje se sastavljaju dvije ploče, recimo ovdje mi je krenula čitava ploča sa lijeve strane na desnu i također i ovaj dio treba popuniti fugenfillerom da vam ne bi pucala ploča ovdje u ćošku kada budete zavrtali drugu tablu. Evo ista stvar i ovdje lijevo, znači ova ovdje je čitava ploča s lijeva na desno i ovo sam isto popunio fugenfillerom. U međuvremenu mi je stiglo još ploča, tako da sad imam nešto oko 50-ak novih ploča za ostatak kada budem zatvarao drugu stranu. Međutim, to nije dovoljno, treba ću naručiti još jednu, dvije ture ploča. Ovdje imam još ovih zelenih i tamo imam jednu oštećenu, nju ću iskoristiti ovdje za prvi red kada budem zatvarao ostatak zidova. Isto kupatilo, znači svi sastavi su popunjeni fugenfillerom. Dok čekamo da fugenfiller malo povuče i stegne da mogu da slažem drugi red ploča, vi možete iskoristiti vrijeme da zapratite kanal ako niste stigli do sada i da lajkujete ovaj video. S obzirom da je fugenfiller povukao, ja sam već krenuo sa postavljanjem drugog reda ploča u ostalim prostorijama, ali prije nego što nastavim iskoristit ću priliku da vam pokažem na što treba obratiti pažnju kod tog slaganja drugog reda. Recimo kada imate ovako jedan ćošak kao što je ovdje, treba povesti računa da vam taj drugi red ploča ne završi ovako da imate na ćošku dvije ploče vidno.
ja ću recimo sada raditi prvo ovaj zid, pa tek onda ovaj. Tako da ću na ćošku dobiti samo ovaj jedan rez i on je puno lakši za obraditi kasnije kada budemo obrađivao ćoškove. Znači, treba povesti računa da vam ćošak ne završi ovako sa dvije ploče. Druga stvar na koju treba obratiti pažnju jesu ovi sastavi ploča. Kada imate ovakvu situaciju da morate nastavljati čitavu ploču kao što je slučaj ovdje, znači ova ploča je čitava i gore je nastavak, ova lijevo ploča je sječena na pola i 2 metra je išlo gore, a dole sam ubacio sastav. Isto tako tu ploču sam mogao da spustim dole i onda bi dobio ovdje sastav, što nikako nije dobro. Znači gledajte da jedan sastav ide dole, a drugi gore, da se ne bi podudarali, i isto tako povedite računa ako imate neki taj zid po 90 stepeni, također da se ti sastavi ne podudaraju. Treća stvar na koju treba obratiti pažnju jeste obrada oko vrata. Ja sam ovdje okrenuo ploču, ovo je recimo 125, a ovako je bilo 2 metra, tako da sam taj dio skratio, stavio ploču iz komada i ovaj dio isjekao, tako da ovdje na ovim kritičnim dijelovima nigdje nemam sastava, već sam sastav napravio tu i ovdje desno. Inače, ovo je sad fabrički sastav koji ima oborene ivice i on je dosta jači od recimo ovog sastava, tako da povedite računa da oko vrata obradite, da imate što manje sastava i izbjegavajte da vam sastavi budu ovdje gore, jer tu najlakše dolazi do pucanja. Meni je ostao još ovaj zid da odradim drugi red ploča, ostatak stana sam završio i naravno ova ovdje završna ploča zbog ćoška. Kada to završim, onda ćemo napraviti kratki obilazak. Ja sam upravo završio sve radove koji su potrebni prije instalacije struje i vode, tako da ćemo sada napraviti jedan mali kratki obilazak. Kao što znate, ja sam sada postavljao samo sa jedne strane table i išao sam u 2 reda da bi mi ova jedna strana bila slobodna da mogu provući struju i vodu, onda ću kasnije sve zatvarati. Tako ovdje imam sada formirano kupatilo i ovdje sam koristio naravno zelene ploče. U ovoj drugoj turi što su mi dolazile ploče došle su u malo drugačijoj boji, ali svakako one su namijenjene za kupatilo, tako da to i ne smeta. Proizvođač je isti Knauf, ne znam zbog čega je druga boja. Ovdje dalje sad imam jasno formirane prostorije, znači ovo je dio gdje će biti ovaj dnevni boravak. Također sam uradio onaj vanjski zid skroz u krug. Ovdje imam ulaz u jednu sobu. Zatim imam ulaz u drugu sobu. Ovdje sam radio ovaj zid.
A tamo u onoj sobi sam uradio sve zidove, tako da mi je ovaj slobodan i slobodan mi je onaj tamo zid u trpezariji. Ovo je ta treća soba. Nju sam uradio skroz u krug, znači vanjski zidovi i ovaj zid između sobe i zid između trpezarije. Ovo je taj završni ćošak što sam vam govorio, da povedete računa da uvijek završi jedna ploča, iako su i ovdje po dvije ploče. Potrošio sam i ovaj jedan dio ploča što je došao i sad mi je ostalo tu još nekih 15-ak ovih ploča i u narednom periodu ću naručiti još nekih 30 do 50 ploča, jer sve ovo što sam uradio do sada je otprilike samo trećina posla. Što se tiče cijene materijala za ovaj posao, ja u prošlom videu kada sam radio ovu konstrukciju nisam pričao o samom materijalu i cijeni, koliko sam šta platio, tako da ću sad iskoristiti priliku da kažem koliko me koštalo sve ovo do sada. Kada sam krenuo da radim ovo potkrovlje, tada sam naručio jednu veću količinu ploča i profila. Ta prva narudžba me koštala 2100 maraka. Međutim, kada sam u prošlom videu radio tu konstrukciju, morao sam da dokupim još profila i to sam snimio, išao sam s autom da dovezem. To me izašlo 500 maraka. Međutim, imao sam još dvije manje kupovine po nekih 100-150 maraka također profila, jer je bilo nešto malo prepravki, tako da sam imao tu prvu narudžbu 2100, zatim profili 500 i još dva puta po nekih 150 maraka. I za ovaj video sam morao još da dokupim knauf tabli, to me koštalo 500 maraka. Tako da sve ovo do sada me izašlo, ajmo reći, 3500 maraka i u tu cijenu je uključena izolacija koju ste mogli da vidite u jednoj od prostorija, to jest soba. I moja neka procjena da je ovo samo 1/3 posla koji je urađen do sada, tako da ću morati da naručim još jednu veću količinu ovih ploča iz razloga što samo plafon za ovaj stan ima nešto oko 100 kvadrata, što je 2,5 puta veće od prethodnog stana. Sad što se tiče radova, odnosno ruku za ovaj posao, iskreno da vam kažem, ne znam koliko bi ovo koštalo da su majstori radili, ali moja pretpostavka je da otprilike koliko je materijal, toliko i ruke, znači možda ova prva faza nekih sigurno 3000 maraka bi koštalo da se sve ovo formira, da bi se mogla raditi struja i voda. Tako da sam u suštini za ove radove u prošla dva videa uštedio sigurno nekih 3000 maraka. I u narednom videu ću vjerovatno raditi struju ili vodu i imam uraditi grijanje. Te tri stvari treba da uradim prije nego što krenem sa zatvaranjem ove druge strane zidova. Također uporedo radim i opremanje ovog prvog stana, znači dok ovo radim i opremanje stana, tako da u narednom videu možda izađe i opremljen stan ili struja, voda, vidjet ćemo šta bude prvo na repertoaru. Tako da obavezno zapratite kanal, lajkujte ovaj video i podijelite ga sa prijateljima, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!